Listopad je gotovo na izmaku, no vremenske prilike na to ne upućuju. Naime, temperature dosežu rekorde za ovo razdoblje, a čini se kako je i rijeka Sava sa nižim vodostajem od očekivanog. Danas imamo stanje da je vodostaj u Slavonskom Brodu plus 65, na Slavonskom Šamcu minus 139, Davoru 178 ili gore na Crncu u Sisku minus 76. To su vodostaji koji su kako gdje negdje 80 do 100 cm višlji od onih ljetnih vodostaja, niskih vodostaja. Vodostaj je ipak porastao, no prije više od jednog mjeseca, što je tada omogućilo dobru plovnost. Tada je započeo prijevoz sirove nafte do rafinerije Sisak, što je unatoč nižem aktualnom vodostaju nastavljeno i danas. Do sada su prevezli nekih 10 tisuća tona sirove nafte. To je ekvivalent oko 400 kamiona, cestovnih kamiona je to ekvivalent. Nije to nekakva znatna količina u smislu riječnog prevoza, ali je značajna količina kad se gleda da to ide cestom. Jer 400 kamiona ipak nije mala količina. Za predvidjeti je daljnje opadanje vodostaja, no i tome mora doći kraj, pa mjesta zabrinutosti nema. Generalno vjerojatnost da u ovom doba godine će biti viši vodostaj je takva. Međutim, uvijek i pored toga se može pojaviti i kraća razdoblja, ne tako duga kao što je ljetno, ali kraća razdoblja da možda malo budu niži, ali to nas ne zabrinjava. Mislimo da to neće bitno utjecati na transport rijekom. Davne 1875. godine, baš u ovo doba, u povijesnim knjigama je zabilježena velika poplava uslijed izljevanja Save, pa sa ovakvim vodostajem ipak treba biti zadovoljan.